peti po redu fakultet i kao što su umno i pametno promišljali odgovorni ljudi iz tog vremena i stavili poljoprivredu i poljoprivrednu proizvodnju, proizvodnju hrane u fokus nečega što je bilo od sigurno apsolutnog nacionalnog interesa. Tako je i taj naš agronomski fakultet bio jedan od prvih koji je sigurno promijenio poljoprivrednu proizvodnju u Hrvatskoj u onom segmentu tada koja je bila valjda od primarnog interesa, a to su bile seljačka gospodarstva i naravno ona veća feudalna na neki način i tu poziciju u poljoprivredi zadržao je do danas. Vi ste ona institucija iz koje su proizašli danas mnogi drugi segmenti i institucije koje se bave poljoprivredom, bez ikakvog lažne skromnosti, to treba reći. Svi ostali poljoprivredni fakulteti kao i instituti koji djeluju u ovom segmentu znanosti. Od Osijeka, Splita, gore Poreča i tako dalje. Naravno, sretna je ona zemlja koja je samodostatna u proizvodnji hrane. Mi to kao Hrvatska sigurno jesmo i možemo biti, a možemo biti još i bolji. Odgovorit ćete, uvjeren sam, i na buduća pitanja, a to su ove klimatske promjene koje možda nakon prije desetak godina smo o njima pričali i kuloarski, a stručnjaci su o njima govorili daleko, daleko ranije, ali mislim da sada zadnjih par godina one toga postaju svjesni i oni naši građani koji možda nisu bili toliko obrazovani u tom smjeru da bi mogli razumjeti da će se doći do drastičnih klimatskih promjena do kojih je i došlo. Prije jedno